Gdje si sad, moj prijatelj? Ram po petka ne zvoni, da te mi. Neka je hvala i vječna slava ovom našem prijatelju, Kreši Krstiku. Neka zasluži ući u pratnju vječnoga kralja, te uživati nepresušnu radost i društvo svetih. Brojao se u društvu sportskih veličina kao što su Nikola Pečko, Zoran Rebac i drugi, a nedugo zatim već si radio u odvjetničkom uredu mladog, ali brzo rastućeg odvjetnika Selima Šabanovića. Ubrzo je cijelo odvjetništvo Zagreba saznalo da u Zvečajskoj 32 na Trešnjevci u Zagrebu radi odvjetnički vježbenik Krešimir Krsnika. Biti u društvu takvih pravosudnih veličina kao što su bili Đorđe Bjegović, Mladen Panfil, Vladimir Sučević, Željko Zadrović i drugi, a neki od njih su te ispitivali na pravosudnom ispitu. Uz nekoliko kolega i prijatelja Damira Marcijuša, Antu Madulić, Željka Dumančić, Ninu Reskušić, Ivicu Mazali i druge, posvetio si se obrani hrvatskih branitelja pred domaćim sudom. To je nužno rezultiralo time da si već u drugoj polovici 90. godina preuzeo i značajne obrane iz nadležnosti Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju. Imao si i branio gradonačelnika grada Zagreba Bandića i to sve do njegove smrti. Zajedno sa kolegicom Stokovićem, Čedom Prodanovićem i Marijom Čedovićem. Imao si i branio gradonačelnika grada Zagreba Bandića i to sve do njegove smrti. Zajedno sa kolegicom Stokovićem, Čedom Prodanovićem i Marijom Čedovićem. Odvjetničku vježbu proveo u društvu tvog prijatelja Marijana Hanžekovića i Juru, koji je istu vježbu obavlja u odvjetničkom društvu Milović i Martina. Volio si svoju hrvatsku ljudi, a posebno Zagreb i Jurjevsku ulicu, gdje si se rodio i odrastao. I na koncu, Kreš, tvoja osnovna odlika bila je neopisiva prirodna inteligencija koja se u obavljanju praktične odvjetničke djelatnosti očitovala u nepogrešivoj orijentaciji, u vođenju i najtežih i najsloženijih predmeta, a prije svega kazneno-pravne naravi.